Dobra večer. Danas u većini krajeva Hrvatske bilo vrlo toplo, u Dalmaciji vruće, a od sredine dana bilo je podosta sunca. Na zapadu rijetko i lokalnog pljuska. Sutra će na sjevernom Jadranu i osobito u unutrašnjosti biti oblačnije, pljuskovi i grmljavina bit će češći, a na srednjem i južnom Jadranu će najvjerojatnije izostati. Vlažniji i nestabilniji zrak donosi oslabljen frontalni poremećaj koji se preko Alpa premješta prema istoku i već noćas zahvaća naše zapadne krajeve. U istočnim krajevima sutra djelomice sunčano uz promjenjivu naoblaku i mjestimice kišu i pljuskove s grmljavinom, osobito sredinom dana u zapadnoj Slavoniji. Vjetar većinom slaba, temperatura zraka podjednaka današnjoj. Promjenjivo oblačno i nestabilno sutra će biti u središnjim predjelima. Kiše i pljuskova s grmljavinom bit će češće nego na istoku i već ove noći, a mogu biti izraženiji. Vjetar uglavnom slab. Najniža jutarnja temperatura većinom od 17 do 19 stupnjeva, a najviša dnevna od 26 do 28. Sutra promjenjivo nestabilno i na zapadu zemlje. Pritom će mjestimične kiše i pljuskova biti više i češće u Gorju nego na sjevernom Jadranu. Na sjevernom Jadranu bit će pak više sunca nego u Gorju, osobito poslijepodne. Vjetar uglavnom slab zapadni i sjeverozapadni uz mirno i malo valovito more. Moguć je neverin. Na srednjem Jadranu sutra djelomice i pretežno sunčano, a uglavnom na sjeveru Dalmacije postoji mogućnost za malo kiše ili kratkotrajan pljusak. A u unutrašnjosti Dalmacije uz jači dnevni razvoj oblaka veća je vjerojatnost lokalnih pljuskova i grmljavine. Vjetar slabo od sredine dana do umjeren jugozapadni u okretanju na sjeverozapadni. Sličan vjetar uz većinom malo valovito more sutra će puhati i na južnom Jadranu gdje će prevladavati sunčano. Jutarnja temperatura od 20 do 24 stupnja, a dnevna od 28 do 31, pa će ponegdje biti i vruće. U četvrtak u unutrašnjosti djelomice sunčano, ujutro ponegdje uz maglu. Prema večeri mjestimice su mogući pljuskovi i grmljavina, najprije na sjeverozapadu, a u petak ponovno oblačnije uz povremenu kišu i pljuskove. Lokalno može biti i nevremena. U subotu pak prestanak kiše i razvedravanje sa zapada. Vjetar uglavnom slab, u subotu će zapuhati većinom umjeren sjeverac. Najtopliji u četvrtak, ponegdje i vruće. Većinom vruće uz mnogo sunca, u nastavku će tjedna biti na srednjem i južnom Jadranu. Na sjevernom Jadranu vrlo toplo uz povremeno više oblaka, a u četvrtak prema kraju dana, te osobito u petak, poneki pljusak i grmljavina. U subotu je lokalni pljusak izgleda na jugu zemlje. Puhat će slab i umjeren jugozapadni i sjeverozapadni vjetar, a u subotu će zapuhati umjerena do jaka bura i sjeverozapadnjak. Dakle, svi koji priželjkuju stabilno vrijeme još će morati pričekati, a isto tako i oni koji vole toplije more. Ugodna večer.